Dame i gospodo, hvala na dolasku na tisnu konferenciju Fokusa. S nama je predsjednik stranke Fokus, Davor Nađi. A tema tiskovne je zapravo odluke Ustavnog suda koje će se danas donijeti. Kao prvo, naznačio bi da Ustavni sud, kad govorimo o zabrani rada nedjeljom, već je 3 puta srušio tu odluku. Mi smo naravno i ovaj puta, kao stranka Fokus, jedna politička stranka, poslali ustavnu tužbu zajedno sa udrugama iz gospodarstva. Ja ću se prisjetiti da prvašnja 3 puta poništenja ove odluke bila su vezana uz potpuno jasne razloge. Ja ću ih nabrojiti. To je ustavno pravo trgovaca na poduzetničku slobodu, to je zagarantirana jednakost pred zakonom, to je povreda načela pravne sigurnosti i činjenica da se prava radnika mogu ostvariti i na neki drugi način. Obzirom da s ovim zakonom nisu adresirali nikakve rješavanje ovakvih primjedbi Ustavnog suda, a Ustavni sud je u jednom dijelu istovjetan, dakle i ljudima koji u njemu sjede, bilo bi logično da se i 4. put donese odluka o rušenju zabrane rada nedjeljom. Međutim, danas je i druga točka dnevnog reda na Ustavnom sudu, a to je vezano uz izborne jedinice. Ja ću se prisjetiti da je i stranka Fokus potpisala zajedno sa drugima zahtjev za ocjenu ustavnosti i da taj zakon također ima izvjesnih problema, zbog čega očekujemo jasnu odluku Ustavnog suda. Kao prvo, naime, nije poštovani su nalozi Ustavnog suda vezanih uz provođenje, dakle, prijedloga koji bi trebali dovesti do ravnopravnosti građana na način da svaki glas jednako vrijedi. Kao drugo, nije ispoštivana ona druga situacija, a to je da se zna transparentno tko radi zakon. Kao što znamo, to je radila radna grupa HDZ-a, a ta radna grupa je jedina grupa za koju znamo. Kao treće, ja ću naglasiti da nisu ispoštivane ni venecijanske preporuke koje danas su dane od komisije. I konačno, možda i najvažnije, kada govorimo o tom zakonu, sve katedre ustavnog prava na našim sveučilištima u Hrvatskoj dale su negativno mišljenje o ustavnosti ovog zakona. Oni su to naravno i obrazložili. Pa sad ispada da ukoliko Ustavni sud ne prihvati mišljenje svih ustavnih katedri da je zakon neustavan, onda ti svi profesori zapravo trebaju tražiti neki drugi posao. Da li možda u odvjetništvu ili državnom odvjetništvu, kao što danas imamo temu, ali sigurno nisu za to da uvode katedre kada svi zajedno kažu da je to neustavno, a Ustavni sud kaže da je ustavno. Očekujemo ipak da se struka poštuje i da se ove odluke donesu kako u zabrani rada nedjeljom, tako i kod izbornih jedinica.